Moram vam reći jednu stvar. Poslije vrijeme primijetila sam da sve češće me uvlače u diskusije o efikasnosti, učinkovitosti električnih automobila, pa onda sve češće se ljudi raspituju, razmišljaju hoće li krenuti u tom pravcu, hoće li kupiti takvo nešto. Dakle, sve češće, puno češće nego ranije. Pa nije niti čudo da smo u posljednjih mjeseci doslovce zasuti sa testovima električnih automobila, pogotovo uz toga što smo se svi nadali da ćemo sredinom godine imati i državne poticaj, a od toga za sada ništa u trenutku dok uh, ovo snimamo, a uh, očekuje se da bi ih ipak moglo biti, doduše s vjerojatno promijenjenim uvjetima. U takvim okolnostima, evo stigao je na test i a, nedavno redizajnirani Audi Q8 u E tron kombinaciji, dakle potpuno električni Audi Q8. Još u sportback karoseriji koja je onako vrlo trendovska, vrlo elegantna, dakle Audi je učinio sve kako bi ovog potpuno električnog Audija približio njihovim lojalnim kupcima i kako bi taj auto što manje stršao, odnosno što manje odavao izgled električnog automobila. I zaista, kad ga ovako pogledate na prvu loptu, vidjet ćete tu neke sitne razlike, ali neće vam odmah iz aviona izgledati kao električni auto upravo suprotno. Razlike ćete najbolje vidjeti ovdje na prednjem kraju, ali isto tako primjetne su i straga gdje dominira onaj veliki natpis e-tron. A osim toga tu su onda i ovi zaista veliki kotači i crvena klješta koja ukazuju da je ovdje riječ i o automobilu koji bi mogao imati sportskih preferencija, a ukupna oznaka mu je Audi Q8 55 e-tron Sportback. Kako bi se cijela e-tron obitelj što prije pogurala prema kupcima, jer ta elektrifikacija baš i ne ide tako brzo kao što su to zamislili u Europskoj uniji, odnosno kao što su to mislili sami proizvođači. Tu je napravljen čitav niz poboljšanja na onim prvim izdanjima, pa tako je to i sa ovim modelom. U izgled već sam spomenula, no ima tu i nekih tehničkih promjena koje se ne vide ovako na prvu loptu, a ipak znači puno. Tu su na primjer i dorade na samome ovjesu, u ovom slučaju imamo i zračni ovjes. Ali ono što je najvažnije kod električnih e, automobila to je e, svakako baterija kakve je ona snage nazivne, odnosno koliko ima neto snagu. U ovom slučaju povećane su te baterije. Kada Q8 nosi oznaku 50, on ima sada po novome bateriju od 95 kWh. A kada nosi oznaku ovakvu kao što imamo mi, 55, onda on ima bateriju od 114 kWh, što bi trebalo mu osigurati doseg od nekakvih 600 km. Također povećana je snaga punjenja koja je sa 120 a, skočila na 150 pa i na 170 što znači da ćete ako uspijete doći do velikog i brzog punjača kraće trebati da se dopunite i da nastavite putovanje. Sve su to nekakve stvari koje će vam sjesti s vremenom kada počnete koristiti takav a, automobil pa ono klasično pitanje a koliki mu je doseg zapravo u tim okolnostima shvatit ćete malo znači. Koliki mu je doseg u ovom slučaju, kaže tvornica i proizvođač 600 km. U realnosti mi tih 600 km vidjeli nismo, već i ovi 400 je bilo na knap. Ali to ovisi jako puno parametara, o tome u koje godišnje doba koristite auto, na kakvoj konfiguraciji terena i kako se krećete, kojom brzinom se krećete i slično. Procesor u ovom automobilu će vas stalno upozoravati na vašu potrošnju, odnosno na potrebu da negdje zastanete, dopunite. Ne mora to nužno biti stajanje radi dvasetnog punjenja, ali ponekad je i 20 minuta, odnosno pola sata na nekoj benzinskoj crpki sasvim dovoljno da možete dobiti dovoljno uh, količine električne energije kako biste stigli do vaše krajnje destinacije. Na primjer kada putujete iz Zagreba u Dalmaciju na more. Interijer je kao u bilo kojem drugom uh, Audiju i uh, ako je osnovna ideja uh, električno vozilo uh, na neki način nametnuti lojalnim kupcima Audija onda ta priča jako drži vodu. E, što se tiče same digitalizacije kokpita, uređenja, pa i materijala koji su dosta fini, sve to skupa je zapravo ok. E, možda će malo zbunjivati u početku one koji nisu se koristili sa Audi ima ranije. E, ova kombinacija od ukupno tri ekrana. Jedan je ekran ovdje pred očima vozača na poziciji klasičnih instrumenata, drugi evo ovdje dosta ovako na ruku, a onda opet dole imamo ovaj treći. Slično kao u JLR u koji isto kombinira tri ekrana. Ali ono što će vas možda zbuniti, jer mene jest u početku pa sam malo gledala gdje šta kako. Činjenica, evo recimo ovo je home button. Znači, prolazimo, ovo je nekakva osnovna postavka. Tu su različite mogućnosti što sve idemo, koji folder. Evo idemo u navigaciju i sad recimo želimo krenuti negdje i želimo, ne znam, ukucati adresu kud idemo i sad smo možda malo zbunjeni jer gdje nam je tipkovnica. Aha, tipkovnica se ukazala dole na donjem ekranu. Pa onda recimo, ne znam, tu ćemo ukucati hotel pa će nam onda pokazati koji nam je sve po redu od najbližih pa dalje Evo kliknut ćemo da idemo u lavicu i sad će nas on pokrenuti i poslati tamo. Zašto je ovo važno? Kao i kod ostalih električnih automobila. Svaki put kada sjednete u auto, bez obzira kuda idete, odnosno kamo idete, znate li put do tamo i slično, uvijek treba ukucati krajnju destinaciju. Jer onda tu imate ove podatke koji su zapravo jako korisni. Osim toga ovdje imamo Google u kombinaciji koji čita teren, zna je li idete uzbrdo, nizbrdo, kako će biti konfiguracija terena. O svemu tome ovisi stanje količine struje u vašoj bateriji, odnosno vašeg konačnog dosega. Evo ovdje nam je sad odmah ispisalo da je to samo 2,3 km udaljeno i da ćemo tamo stići u koje vrijeme. E sad, kako ćemo stići, sa koliko baterije ćemo stići, tu sad dalje cijeli ovaj sustav obrađuje informaciju i upozorit će nas ukoliko nećemo imati električne energije gdje treba stati i kako ćemo to dopuniti. Čini mi se da je zapravo m, osnovni problem s električnim automobilima kada ih gledaju ljudi koji su do sada vozili ne znam, neke brze dizelaše ili tako nešto, u tome što čak sam sustav nije kompliciran i ovo sve skupa relativno brzo možete usvojiti i naučiti. Nego ono što je gnjavaža je to da morate promijeniti definitivno životne navike i gnjavaža je to što stanice za punjenje ne funkcioniraju baš onako kao što bi to trebalo biti. Aplikacije koje svi hvale, a koje zapravo morate imati kako biste mogli također komunicirati i sa punionicama i sa samim automobilom, sa cijelim ovim sustavom a, multimedije, a, također ne funkcioniraju uvijek idealno i onda tu izgubite vrijeme i onda vam se dogodi da provedete ne znam pola sata na stanici prije nego uspijete aktivirati punjenje i to su te sitnice e, koje zapravo predstavljaju muku u električnoj mobilnosti koje će vas možda odbiti od toga. Ali tu nije kriv proizvođač sa svojim automobilom. Na ovome redizajniranome modelu e Q8 Uh, ovdje su neke stvari digle na još višu razinu, dakle podigli su i tu snagu punjenja. Mi nažalost imamo samo, većinom imamo ove uh, stanice za punjenje koje su od 50 kW, zapravo ovdje možete prikopćati auto i na nešto puno, puno snažnije i tako skratiti to uh, vrijeme punjenja. Što se tiče one same krivulje, jer znate kad prikopčate auto koji je prazan onda a, naglo će ići gore a onda će kasnije opadati ta snaga punjenja i ta krivolja je također popravljena pa su to neke stvari koje su dosta dobre ali auto je velik, auto je težak i ruku na srce prilično rastrošan Lijepo kad čovjek ide ovako po magistralnoj cesti klizi lagano po cesti u tišini sve je to fino, udobno, dobro funkcionira. A onda krenete uz brijeg pa vas onda malo pukne panika kad vidite koliko brzo ti kilometri se spuštaju dole dosega. Inače s ovim automobilom ideja je bila značajno povećati između ostaloga i doseg jer i baterija je povećana i ta snaga punjenja i, i tako, ali ono što je realno iako zapravo su ljetni dani pa i neke dosta idealne okolnosti jer nisu ni prevrući ljetni dani ali doseg se vrti uh, oko 400 km pa i ispod 400 km, iako oni komuniciraju i preko 500 Pa sad ne znam, to vjerojatno u nekakvim super idealnim uvjetima, ali računajte ako možda povezite još i suputnike pa i nekakvu prtljagu, jer sama veličina ovog auta to omogućuje, ta potrošnja uh, će sasvim sigurno prelaziti i 30 kWh, uh, što je oprilična brojka. Ali s druge strane, da su napravili auto koji može a, funkcionirati i sa sportskim performansama, to je isto točno. A, da su napravili auto koji izgleda dobro, da su smanjili koeficijent otpora zraka, sve su oni to odradili, ali još uvijek to nije na onoj razini ako ćete ga uspoređivati sa klasičnim automobilima. Ali to po meni ne biste ni smjeli raditi. To su kruške i jabuke. Ako idete u e-mobilnost, naviknite se na nekakve sasvim drugačije sisteme. Ne morate nužno gubiti ništa na dinamici jer evo i ovaj isto kad ga stisnete po Juriko Sotona, lako ga je kontrolirati srećom ovdje i sustav kočenja je takav da imate kontrolu nad kočnicama, zračni ovis na ovom autu. Puno je toga, u ostalom ovo je auto koji košta 132.000 eura u ovoj konfiguraciji testnog modela. Najjeftiniji Audi Q8 e-tron Sportback će vas koštati nekakvih 80 i nešto tisuća eura. Međutim, to je sigurno kombinacija na koju nećete ići nego ćete htjeti malo više opreme i sl. Onda lako dođete do ove brojke od 132 tisuće koliko košta ovaj testni model. To je užasno puno novca. Ovako, sad odokativno kad bi trebala reći pa mogu smisliti kombinaciju dva izuzetno skupa i luksuzna automobila pa i električna koja mogu kupiti za taj iznos. Vrijedi li ovaj auto tolkih novaca? Zapravo tu dolazimo do jednog drugoga pitanja. Ideja e-mobilnosti je trebala učiniti to da u velikim metropolama, u velikim gradskim središtima gdje je najgušći promet i gdje je naravno najjače zagađivanje, se ljudi svedu na realne okvire i da tu recimo voze te M manje, M sporije električne automobile kako bi se smanjilo i zagađenje, a i pretrpanost gradskih parkinzima sa različitim velikim automobilima. Pogledajte malo oko sebe i pogledajte kako se ljudi voze. Najčešće sami u nekakvom velikom, ogromnom, snažnom autu koji M je prevelik, M je presnažen. Da ne spominjem uopće dostavnjake pa i kamione i sve ostalo. Da se to tako postiglo, onda proizvođači ne bi trebali proizvoditi ovakve skupocijene luksuzne suvove koji su zapravo čisti oksimoron kad se radi o e-mobilitiju. Jer da bi taj auto uh, opravdavao sva očekivanja, morate mu staviti nekakvu jako veliku bateriju kao što je to ovdje slučaj, onda taj auto postane preveliki, i pretežak, onda taj auto troši previše, onda s njim morate svaki čas na punionicu i tu ta cijela ideja o e-mobility i o oduševljenju s pada u vodu. Neću reći da je ovo loš auto, da se nisam dobro vozila jer jesam, ali da bi to sve moglo biti puno bolje i da me ta potrošnja ipak na kraju dana razočarala, to da.